Pozdrav milijunima mojih gledatelja koji gledaju moje video zapise. Pozdrav silnim milijunima, tom silnom mnoštvu. Ovo je Asuncion, glavni grad Paraguaja. Evo čuju se zvuci, ja ne znam, gumenih metaka ili čega. Neka prosvjed je u daljini. Ovdje vidimo spomenik generalu Lopezu u borbi protiv Brazila, Argentine i ne znam koga više, ja mislim Bolivije, u ratu u 19. stoljeću, koja je trajala od 1860. do 1870. Zapravo 1866. do 1870. i ovaj general Lopez je umro u borbi 1870. General Lopez, čiji spomenik upravo možete vidjeti tamo. Čujemo zvukove prosvjeda. Ovo je vizura Asunciona. Tamo je dalje jedan siromašni kvart, jedna siromašna četvrt, favela, doslovce, viša, kako bi rekli u Argentini, ne znam kako bi rekli ovdje u Paraguaju. Evo čujemo cijelo vrijeme zvuke prosvjednika, evo ga već počinje. Ovako žive kokozi Južne Amerike, vidi, sirotinju i Bogu se teška. Suve smokve i orasi, mi smo dušu siromasi. Vidi kako žive kokozi. Evo, aha. Tamo zapravo još iza se vidi možda u daljini Senezere. Dosta se kao nekako vele. No, međutim, ja neću ići tamo vidimo policiju radi ovih prosvjeda, vjerojatno jedem tamo, evo ovo sam ja, pozdrav milijunima koji me gledaju. Ovo je nekako parkiralište. Evo u daljini vidimo zastavu Paraguaja. Vijori se zastava Paraguaja, crven, bijeli, plavi. Još jedan dokaz da su Paraguaj zapravo osnovali Hrvati. Ima mnogo stoljeća, ovdje vidimo jednog vrapca. Evo ga. Zvuci, ja mislim da su gumenih metaka. Mislim ne mogu biti pravi meci. Ili ne znam čega, nekog drugog protuprosvjednog oružja. U daljini je rijeka Paraguaj. Se vidi, se nazire. Sunce lagano također se nazire kroz oblake. I ja ne znam, nemam pojma gdje sam. Mislio sam doći do rijeke, međutim vidim da ne mogu baš tako lako doći do rijeke. I vidim na jednom iz nebuha mnoštvo automobila dolje. I ovo je parkiralište. Vidimo jedna zgrada iz 80-ih. Jedna starija zgrada, palača, do koje sam bio jučer. Čini se da se ovdje dođe mogu spustiti i doći bliže do rijeke. Zbilja zanimljiva vizura. Iako zanimljiva vizura. Evo neki ljudi, građani, porezni obveznici. Evo nekako dizalica Luna Parku, ja ću spustim ovim stubama. I u nadi da ću doći do obale rijeke Paraguaj. I da ću preživjeti pritom. Da, ovo je nekakav Luna Park u daljini. Javio se pozdrav milijunima mojih gledateljima.